U 18. kolu prve odbojkaške lige Federacije BiH za žene Gračanica je savladala ekipu Napretka iz Odžaka sa 3:2. Još jedna utakmica sa dva potpuno različita izdanja odbojkašica Gračanice. U prva dva seta blijeda i rastrzana igra bez i minimalne koncentracije i nastavak povezana i agresivna igra sa izraženom željom za pobjedu. Prvi set odbojkašice Gračanice su izgubile sa 18:25, drugi sa 17:25. U trećem setu domaći odbojkašice preokreću igru, te u naredna dva seta poravnavaju rezultat na 2:2. U petom setu također potpuna dominacija ekipe Gračanice, što obezbjeđuje minimalnu, ali zasluženu pobjedu. Ono što brine mnoge ljubitelje odbojke u Gračanici je odlazak većeg broja igračica. Naime, nekoliko igračica zbog odlaska na fakultete sasvim sigurno ili neće više igrati za ekipu ili će njihov angažman zbog školskih obaveza biti znatno reduciran. Kako će to, ali i najavljeno povlačenje dugogodišnjeg predsjednika kluba se odraziti na ekipu, tek ćemo vidjeti. No bilo kako bilo, od svih očekujemo da ženskoj odbojci pomognu i da se ovo prebrodi. Ovaj klub je to zaslužio zbog svih onih sportskih radosti kojima nas je godinama darivao.